Dobro jutro svima, dobar dan. Evo nešto zanimljivo, to bih htio s vama podijeliti, jedan članak i nekakva razmišljanja. Naime, kako sam već ranije govorio, jučer pogotovo, uz ludilo koje nam jest sada aktualno, slijedi ludilo vjerojatno oko klimatskih promjera na isti ili sličan način, a kako sam rekao, slijedi i u budućnosti cyber pandemija, odnosno cyber nekakvi teroristički napadi. Pa eto, nije baš budućnost, evo, pročitat ću vam par rečenica, pa ćemo poslije zajedno zaključiti nešto. Link na članak ću vam ostaviti u opisu ovog videa. Kaže, u tijeku cyber udar neviđenih razmjera na meti deseci tisuća organizacija. Iz Bijele kuće došlo je upozorenje na hakerske napade koje proživljava sustav elektroničke pošte Microsoft, a za koje se vjeruje da potiču iz Kine. Microsoft, pazite ko je potvrdio, znači Microsoft je potvrdio da su hakeri iskoristili njihove servere kako bi napali svoje mete, a vjeruje se da su na udaru deseci tisuća organizacija. Ne jedna, dvije, pet, nego deseci tisuća. Stvarno je to izuzetno opasno. Šta sad treba napraviti? Na kraju ćemo to reći. Kako piše BBC, američke vlasti već duže vrijeme optužuju Kinu za cyberspionažu, što Peking negira. I onda, jedan od Microsoftovih direktora, Tom Burt, sigurnosni proboj objavio na svom blogu, te je otkrio da kompanija radi na ažuriranju sustava kako bi zakrpala rupe koje su omogućile hakerima da probaju sigurnosni sustav. Microsoftov centar koji se bavi sigurnošću tvrdi kako s velikom vjerojatnošću mogu reći da se radi o prijetnji sponzoriranoj od strane neke države, najvjerojatnije Kine, a virusu su dali i ime hafnium po kemijskom elementu. I ono što je bitno, oni su, znači Microsoft, znamo ko je vlasnik Microsofta, iz Microsofta su objasnili da je softveru primarna svrha špijunaža, zarez, a naročito pokušava ukrasti informacije, pazite sad ovo, vezane za istraživanje zaraznih bolesti, odvjetničke kompanije, visokoškolske ustanove te tvrtke koje sudjeluju u nabavi obrambene opreme SAD-a. I šta sad? Kad će to početi se intenzivirati iz dana u dan, onda će se vjerojatno javiti Bill Gates i reći, imam rješenje za te cyber napade. Ovo je ozbiljna prijetnja cijelom čovječanstvu, svima nama. Prijeti nam totalna opasnost da sva naša istraživanja u vezi zaraznih bolesti i nabava opreme vojne i sve to da padne u ruke naših ljutih neprijatelja Kine. A znamo čiji kapital stoji iza Kine od prije 30-40 godina i koji su ljudi dolazili dogovarati s ondašnjim komunističkim vođama ogromne svote kapitala i na koji se način podiglo kinesko gospodarstvo. I da vam samo kažem da sigurnosni nadzor i sve softverske aktivnosti dan danas u Kini izvode ko? Google i Microsoft. Eto ga. Pa nije teško baš nakon toga svega zbrojiti 2 i 2 pa staviti znak jednakosti i reći pa fakat je to 4. Kud ovo sve vodi? Jedno, drugo, treće, četvrto, peto. Vodi nas u digitalni zatvor. Ko nije već slušao, spomenuo sam ga i spominjat ću ga non stop, jer je to opasnost za ljudski rod, samo takva. Znači, naslovni video na mom kanalu, imate simulaciju izrade digitalnog zatvora, odnosno imate simulacijski video postavljanja satelita oko kugle zemaljske. U lijevom čošku kada gledate video je popis po godinama svih megakorporacija koje postavljaju svoje satelite oko zemlje i zašto su ti sateliti važni. Ti sateliti će sadržavati sve moguće podatke, ali ne ono tipa ima adresa, broj telefona, nego će sadržavati podatke puno, puno dublje i puno, puno perfidnije
I volio bih snimiti o tome jedan video, ali ću vam prije toga svega preporučiti da pogledate na ovom kanalu, znači, gospodin se zove Piotr Garjajev, jesam dobro rekao, valjda jesam, sa Krešimirom Mišakom, lingvističko-valna genetika. Prvi i drugi dio. Obavezno prvi, ako vam se ne da drugi, ali preporučam da pogledate i jedan i drugi dio. Čovjek je akademik, doktor biologije i priča sve o našem DNK i o našim genima. Priča šta se dešava u ljudskom organizmu i u organizmima svih živih bića kada se čeprka po genima. Objašnjavam kako su geni neka vrsta radioprijemnika, odnosno pod utjecajem elektromagnetskih valova mogu odašiljati informacije, mogu primati informacije. A ovi sateliti će biti skladište informacija. Na Zemlji će biti povezani sa elektromagnetskom 5G mrežom, koja ima sitne one perfidne elektromagnetske valove koji se mogu ciljano usmjeriti na određeni objekt. Ne da ga ubiju, nego upravo zato da, recimo, se mogu očitati podaci sa naših DNK i pospremiti se gore u taj cloud, takozvani kompjuterski cloud na nebu koji će držati te megakorporacije. A sve će to služiti u svrhu da oni budu mišlju, riječju i djelom jednu sekundu, jedan korak ispred svakog ljudskog bića na Zemlji. A digitalni zatvor će funkcionirati automatski, bit će sustavno organiziran i vođen umjetnom inteligencijom i ljudi u njemu neće baš biti previše potrebni, osim ljudi koji će se baviti robotikom, naučnim istraživanjima, koji će njima biti vrijedni i koji će raditi, recimo, u IT sektoru i sličnim segmentima društva. Sve ostalo će raditi roboti automatizmom, a na osnovu programa i prikupljenih podataka od svakog ljudskog bića. Evo, nisam htio pričati, na kraju sam sve ispričao, odnosno nisam sve nego dio. Dakle, toplo preporučujem Krešimir Mišak i Piotr Garjajev, doktor biologije i akademik, prvi dio i drugi dio lingvističko-valna genetika. Pogledajte šta se sve može napraviti sa DNK i sa genima i šta se dešava kada će prkate na određeni način, znači nešto skidate, umećete, mičete, stavljate u gene i odnosno DNK svakog čovjeka. Eto, toliko od mene za danas, link ovog članka u opisu videa, lijepo sve pozdravljam, čujemo se, vidimo se, bok!